Jedna lijepa, topla ljubavna priča, životna priča, priča dvoje ljudi koji se poznavali u nekom tom predratnom periodu, koji su se voljeli, to ste neke srednjoškolske ljubavi koje svi uvijek pamtimo. I ovo su sad zapravo sve moguće varijante susreta i života. To dvoje ljudi koji su mogli da se desi, da se zapravo nije desio rat. Ali u principu je priča o potrazi za identitetom, za traženjem nečeg svog tamo negdje gdje zapravo koliko god pokušavali da budemo dio toga i da se nekako involviramo u društvo, zapravo uvijek ostajemo stranci. Dakle, na nekom području koje nije naše, na govornom području koje nije naše i među ljudima koji nikad ne mogu biti.